daleko bili, čak preko 9 gora, srcu u pohod došli na krili, a preko sinjeg mora. I cjedacu donijeli mehki sa nepoznatih otoka nekih u drobnom kljunu svom. Čuj, čuj kako veselo kliču sivi ždravi. Al opet će vam nazad pomoći. Nazad. Čuj. Čuj kako im drtavo klikali zvoni. Drtavo. U drtavom nazad letu tome.